Predugo ste vjerovali u imetak i moć, u napredak i oružje. Sve se mijenja kad pogledamo djecu, jer dijete otkriva ono što nam svijet daje da zaboravimo. Čudo svega što živi. Vi veliki, uzmite dječje oči, da gledate život drugačije. Uzmite dječji san za izgubljenim rajem. Uzmite dječji smiješak i njegovu radost zbog malih stvari. Uzmite dječje srce da vjerujete u ljudsku ljubav. Dragi moji, neće večeras pobijediti, osim isto, mislite koga? Ha? Ko će pobijediti? A, ne znate, a ja znam, baš ne znate, a ja baš znam, vidite kako ja znam, a stariji sam od vas, a vi bi trebali znati, jel tako? Večeras smo se skupili tu radi vas, jel tako, djeco? Ha? Jel da onda što mislite, ko će pobijediti? Pobijedit će, znate tko? Treća dječja smotra folklora, mi smo djeca vesela u glini. Koliko je večeras tu djece u našem starom, prastarom, ali sjajno očuvanom hrvatskom domu glina. Sigurno ste, draga djeca, došli iz zemlje Nedođije, ha? Niste došli iz zemlje Nedođije. A jeste li možda došli iz Zanzibara? Niste! A onda otkud ste došli? A? A, došli ste iz Volodera, došli ste iz Okučana, došli ste iz Jazvenika, došli ste iz Hrastovice, došli ste iz Moščenice i iz Gline. E, baš mi je drago da ste došli gotovo iz svih krajeva naše županije, a da niste iz onih dalekih kraljeva zemlje Oza. A, znate gdje se nalazi zemlja Oz? Ne znate gdje se? Drago mi je da ste, znači, iz jednog razloga što ćemo se večeras, sigurno sam jako, jako, jako dobro družiti, igrati se, plesati, pjevati i svađati se. Hoćemo se svađati, ha? Nećemo se svađati, a veselit ćemo se svi skupa, zar ne? Jel da? Eto, vidiš da. A kako ste mi vi svi večeras, mačci u čizmama, ha? I ove krasne princeze u narodnim nošnjama, da vas čujem, kako ste, dečki, cure, ha? Jeste dobro? Da! Jeste dobro, sigurno? Jeste li se noćas dobro naspavali?
Dakle, jel tako, stigli ste u naš predivni grad, odmorni, vedri, čili i veseli, pokazati nam tradiciju svoga kraja i baš mi je drago zbog toga. A najviše mi je drago jer su se tamo neki, neću reći kakvi ljudi, postavili prognozu kako ove smotre više neće biti, kako će djeca iz nje i folklora nestati i znate šta, prevarili su se. Zaboravili su da su nam tri stvari ostale od raja. Znate koje? Zvijezde u noći, cvijeće po danu i djeco, vaše oči. Eto ga, ostale su na ti tri prekrasne stvari iz raja. E, u to ime, ipak malo smo se dumili, hoćemo ili nećemo, ali s obzirom da smo intonirali himnu, bilo bi ipak lijepo ovako službeno, jel tako, pozvati jednog gospodina ovdje koji sjedi ovdje u prvome redu, da ipak na kraju nam otvori ovu smotru, ovog proglasi smotru otvorenu, a to je naš predsjednik Akuda Gliska Tamburica, naš domaćin, gospodin Mirko Sremić, jedan pljesak za njega. Malo hoćemo, malo nećemo. Dobro večer, djeco. Dobro večer, glinjanke, glinjani. Dobro večer, naš hrvatski puče u našem hrvatskom domu ovdje u Glini. Evo kako rekao Mario, neke prognoze nisu se obistinile, jer Hakud je društvo mladih. Hakud je društvo mladih i Hakud ima svoju budućnost. Pa smo mi, evo danas, nastavili sa našom tradicijom i otvaramo treću dječju smotru folklora, našu Mi smo djeca vesela. Jer ko je to više, najviše zaslužio? Najviše su zaslužili ovi mladi, ova djeca koja su vedra, koja su nepokvarena, koja imaju čistu dušu i pred kojom je budućnost u ovoj Glini. Pa neka živi i neka bude otvorena ova naša treća dječja smotra folklora Mi smo djeca vesela. Zahvaljujem se na ovako divnim riječima našem Mirku, jel tako, djeco? A vi svi odrasli u vašim crvenim foteljama hrvatskog doma, ne ljutite se što se malo manje obraćam vama. Opustite se i barem za trenutak vratite u djetinjstvo. Hvala onima koji su prepoznali bit djeteta, odnosno ono što nam djeca znače u našim životima. A to su donatori Ministarstvo kulture Republike Hrvatske i Gavranović d.o.o. Pa su nam pomogli, je tako? A za pomoć organizaciji zahvaljujemo se gradu Glini, knjižnici i čitaonici Glina, te dječje vrtiću Bubamara Glina. Jedan pjesak za njih. Pa kad sam spomenuo dječji vrtić Bubamara iz Gline, ajmo, dečki, vi prvi. Evo ih nestrpljivi. A nisu ovo vrtička djeca, čekajte, polako, sad će ovdje doći. Evo ih, polako. Ajmo. Gdje su? Evo ih. Nestrpljivi da započnu svoj prvi nastup u okviru Novog Ruha kao novi članovi naše Hakuda Gliska Tamburica. Djeco, ponavljanje majka mudrosti i zato je važno ponoviti malo povijesti. Kako Gliska Tamburica je osnovao u Domovinskom ratu 1994. godine, kako je to daleko, jel da? U Novom Čiču kraj Velike Gorice. I od tada niže uspješne nastupe, kako na domaćoj, tako i na međunarodnoj sceni. Od značajnih nastupa izvanimo međunarodne smotre folklora u Zagrebu 1998. godine i ove godine, županijske smotre Sisačko-moslavačke županije, Dječji festival folklora u Jastrebarskom, festivali mladih tamburaških sastava u Kutini, smotra tamburaških orkestara i sastava u Budaševu, nastupi Osijeku, Sisku, Kutini, Đakovi i drugim gradovima gdje lijepe naše, a od nastupa izvan naših granica možemo se pohvaliti vrlo uspješnim u Italiji, te u Sloveniji u kojoj smo prije dvije godine osvojili prvo mjesto na međunarodnom folklornom festivalu. Društvo broji oko 40 članova, raspoređenih u početničku, mlađu i stariju tamburašku, te novo oformljenu malu i veliku plesnu skupinu. A što će nam ališani ove moje tri kraljice pokazati i izvesti večeras? Biće to koreografija koju je postavila i uvježbala njihova voditeljica, teta Štefica, svi je znamo, jel da? Zajedno s mojom malom gošću.
a zove se Igra kolo. I molim vas, nemojte im se smijati na krivim koracima, to su ipak djecišta od 4 do 6 godina. Osim naravno mojih kraljica, koje su se ovako lijepo zviktale, i tamburaša, i ovo što su pripremili, pripremili su samo u 4 probe. Dajte jedan pljesak, podržite. Opet ću se ja malo sa strane njima prikrasti i moram im malo pomoći, zar ne?
odrasle osobe su najprije bile djeca. Ali se malo tko toga od njih sjeća. Molim jedan veliki pljesak za naše ha male, najmlađe Kakudovce. Ajmo! Evo, tek su počeli, ovo je prvi nastup, pa zaista su zaslužili da se zaori ova dvorana od naše pjesma. A ono što sada slijedi je Hrastovačka gora iz Hrastovice, dječja skupina. Jedan pljesak, ali ovo nisu djeca. Čekaj, šta je sad ovo, ha? Ajme, jedan pljesak za svirače, može. I oni su ipak na neki način djeca. Prvo kulturno-umjetničko društvo u Hrastovici osnovano je 1928. godine pod imenom Pastir, a kroz godine mijenja nazive. To pod imenom Hrastovačka gora djeluje od 1981. godine. Kako je to blizu. A kudu djeluje tamburaška, pjevačka i folklorna sekcija, te podmladak kojim se iznimno ponose, a oni će nam se danas i predstaviti. To je dječja skupina u kojoj marljivo vježba desetak djevojčica i jedan mali dječak. Ne znam da li je mali ili veliki, još nisam vidio, ali je Blažen među curama, jel tako? Da, jedan pljesak za njega. Put njeguje izvornu folklornu tradiciju svog mjesta i kraja u kojem živim. Broji mnoge nastupe, te se rado naziva na sve pozive na nastupe širom lijepe naše pa i šire. Članovi Kuda su 20 odraslih i 10 mladih koji su ponos i nada da će se budućnost sačuvati običaj i baština njihovog zavičaja. Danas će se predstaviti sa koreografijom koja kaže Hrastovice, moje selo malo. Uživajmo u Kudu Hrastovačka gora.
čujem ja kako neko ovdje viče iza njega, oj, gotovo. I oj, kak je lijepo vidjeti tu krasnu dječicu je tako ovoga, u ovim našim narodnim nošnjama. Jedan pljesak za Hrastavicu, stvarno su bili sjajni. E sad će meni neko od vas odraslih sigurno reći ko je napisao ovo. Igra izvire iz djece kao vrelo iz brijega. Jedan naš poznati književnik. Miroslav Krleža, tako je. Igra izvire iz djece kao vrelo iz brijega, a izviru i naši Okučanci s pjesmama i plesovima iz Slavonije. Evo, pripremaju se već tamburaši, odnosno svirač, jedan harmonikaš, slavni veliki jedan pljesak za njega. A evo i naših bečara Slavonaca. Kaže, Kut Kanica iz Okučana osnovan 2002. godine okuplja oko 40 članova različitih uzrasta. Djelatnosti Kuda se ostvaruje kroz folklornu sekciju starijeg i mlađeg uzrasta te kroz izvornu, mješovitu pjevačku skupinu kao i tamburašku sekciju. Od 2002. godine društvo je organizator smotre povratničkih folklornih skupina Republike Hrvatske pod nazivom Obnovimo baštinu, koja se smatra jednom od najorganiziranijih smotri u Republici Hrvatskoj. Vjerujte mi, bili smo tamo nekoliko puta, zaista su nas oduševili. Zahvaljujući tome, kroz Okučane je do sada prodefililo oko 350 kutova iz zemlje i inozemstva. Ja kao da sam još mali, pa ne znam reći neke riječi, jel da? Kut je nastupao na pozornicama diljem Hrvatske, kao i inozemstvu, i to Austriji, Mađarskoj, Bosni, Hercegovina, Makedoniji, Sloveniji i Francuskoj. Zapažen nastup je imao na federalnoj televiziji Bosne i Hercegovine u glazbenoj emisiji Folk Show, a na međunarodnoj smotri folklora Balaton Folvar u Mađarskoj osvojio prvo mjesto. Nagrađivano je brojnim nagradama, a najdraža im je srebrna plaketa općine Okučani. Evo, toliko od mene odma, a sad će oni pokazati Slavoniju kako sve tamo tako dobro, dobro i veselo štima. Ajmo Okučani! Yeah.
Bravo za naše Slavonce, gledajte kako su brojni, kako su vedri i veseli. Još jedan veliki pljesak za naše obučance, naše vjerne goste koji nam svake godine ovako predivno prikažu svoju Slavoniju. Ja sam danas malo pjesnički baš mi se nekako recitiraju pjesme, odnosno malo sam poezijski u raspoloženju. Kaže Anton Matošević, nije nebo visoko, nisu zvijezde daleko. Samo spusti glavu i pogledaj dječje oči. A mi ćemo sada uskoro pogledati i Kud Moslavec i Volodera. Kud Moslavec iz Volodera osnovan je 1913. godine. Od tada svojim radom nastoji čuvati izvorne moslavačke pjesme, plesove i običaje. Za svoj kontinuirani rad i značajne uspjehe u zemlji i inozemstvu zaslužan je paralelni rad s djecom koji započinje 1969. godine, a kako je to pak daleko. Taj rad bio je i temelj za dječju smotru u Volodero. Djeca izvode sljedeće koreografije, dječja svadba, idemo se igrati prediva, dječje igre, plesovi, pjesme Moslavine, a do sada su sudjelovali na svim smotrama u Kutini gdje su osvajali prvo i drugo mjesto u natjecateljskom dijelu programa. Kaže kratka crtica o društvu. Idemo se igrati školice. Mlađa djeca koja još nisu išla u školu igrala su se na livadama pokraj škole. Svakodnevno su mogla čuti školsko zvono, te su se tako igrala škole oponašajući stariju djecu. Jesu se vi tako igrali, dok su vaše braće i sestre tamo gulile na klupama, odnosno na stole ispred klupa školskih, jel tako, matematiku, fiziku, hemiju, povijest, biologiju, dotle ste se vi tamo ispod prozora igrali, slušali kako se učitelj dere. Ne! Nije 2 i 2, 4! Ok, ajmo mi poslušati naše Volodečane, njihov Kud Moslavec, jel tako, i njihove dječije igre. Uživajmo. Yay!
tako su učitelji pokvarili dječju igru, pozvali ih da im kažu da 2 i 2 nisu 4 nego 22. Ajmo još jedan veliki, veliki, veliki pljesak za naš golod, jer stvarno su nam pokazali da ipak je ljepše, jel tako, igrati se igra kolo i nekih igrica nego tamo štrebati neku fiziku, kemiju, biologiju i tako dalje. Kaže, život je plamen koji uvijek gori, ali se opet ponovo zapali svaki put kad se dijete rodi. A o tom plamenu, prekrasnom dječjem, spletu plesova i dječjih igara Posavine, danas će nam predstaviti i govoriti Hakut Boščenica iz Boščenice. Hakut Boščenica osnovan je 1980. godine, ali početkom rata prestaje sa radom. Nakon završetka rata u nekoliko navrata pokušalo se obnoviti na svoju pravu ponovnu afirmaciju, a ovaj kut doživljava 2014. godine ponovo preporođenje. Od tada djeluje u plesno-pjevačkoj skupini, tamburaškoj skupini, a od ožujka 2016. započeo je sa radom i dječjom skupinom. Prvotno se sa desetak djece, no danas ih ima ukupno 40 podijeljenih u dvije starosne skupine. Danas će se predstaviti s najmlađom skupinom i to djecom starosti od 5 do 9 godina. Znači, ipak nije glina bila najmlađa, jel tako? Uz navedeno do kraja 2016. u Hakutu djeluje i škola Tamburice za djecu. Do sada su nastupili diljem Republike Hrvatske, ali u Poljskoj, Sloveniji i Bosni i Hercegovini. Pa da čujemo kako će nam se oni igrati i pokvariti učiteljima fiziku, kemiju, biologiju. Ajmo, naši dragi Boščeničani! Posa ja, posa ti, okreni se, a
A tako su shvatili ovi naši susjedi iz Moščenice. Veliki pljesak još jedan za njih. Jer, rekao je veliki, veliki, veliki pjesnik koji se zove Gete, najveći čovjek ostaje dijete. Kaže, kut češka beseda iz jazvenika, oni će zaplesati trnki, mazurku i kvapike. Znate gdje se nalazi jazvenik? Ne znate? A gdje se nalazi češka? E, vidite, češka beseda jazvenik, osnovan je iz 1928. godine, od tada neprekidno djeluje. U udruzi djeluje četiri skupine, pjevačka skupina, starija, mlađa folklorna skupina i čak kazališna skupina. Češka beseda jazvenik članica je Saveza Čeha u Republici Hrvatskoj, a glavni sponzor je Savjet za nacionalne manjine Vlade Republike Hrvatske. Godišnje imaju oko 35 pojedinačnih nastupa, a danas će nam se upravo predstaviti ovim pjesmama i plesovima koju kažu trnki, mazurka, kvapike. Znate što je mazurka? Jedan prekrasan češki ples. Kad budete veliki, onda ćete slušati jednog prekrasnog češkog skladatelja koji se zove Frederik Chopin, koji je jako puno mazurki napisao. Idemo, Česi! Thank you.
Eto vidite kako to znaju naši jazveničani izvoditi, je li tako jako, jako lijepo. Jedan veliki pljesak za ove češke plesove, zaista su predivni. Malo su nas vratili u one stare dane Austro-Ugarske, je li tako? Kaže, mladima bih poručio da se ne daju istjerati tako lako iz djetinjstva. Neka budu što dulje tamo, ako već budu protjerani, neka ne zaborave da bi život trebalo urediti tako da on izgleda kao neka igra. Što mislite, ko je to rekao? Zvonimir Balog. Znate ko je to? Ko zna Zvonimira Baloga? O, je li neko čitao Zvonimira Baloga? Nitko nije čitao. Nema veze. Nećemo ni mi sada čitati trenutno Zvonimira Baloga, ali ćemo vidjeti kako život zaista izgleda kao neka velika igra. Jer djeca se jako, jako, jako vole igrati. Već smo vidjeli danas na ovoj pozornici da se jako vole igrati svojih plesova, a sada ćemo vidjeti kako se vole igrati podravskih svatova. Kut Kanica iz Okučana i još jednom na pozornici za kraj da uživamo u njihovom prikazu podravske svadbe. Thank you.
Kakva je to bila velika, dobra svadba. Ha, kako bi se mi voljeli naći danas tu, jel da? Bravo, naši okućanci, stvarno, fenomenalna. Vidite kako su se djeca stvarno lijepo igrali. Pa i naša se djeca znaju tako isto u današnje vrijeme igrati, ali smo mi to odrasli, nažalost, zaboravili. Svaka sekunda koju proživljavamo drugačija je. To je jedinstven trenutak univerzuma, trenutak koji se više nikad neće ponoviti. A što mi učimo djecu? Učimo ih da su 2 i 2 4, da je Pariz glavni grad Francuske i tako dalje. A kad ćemo ih učiti tko su zapravo oni? Trebalo bi svakome od njih reći, znaš li tko si? Ti si jedno pravo čudo. Ti si jedinstven. Svih ovih godina nije postojalo nijedno dijete kao ti. Tvoje noge, tvoje ruke, tvoji pametni prsti i način na koji hodaš. Možeš postati Shakespeare, Michelangelo, Beethoven. Sposoban si za sve. Da, vi ste, curice, jedno pravo čudo. Jedan veliki pljesak za njih. Sposobni ste za sve. A kad narastete, hoćete li, cure, i onda moći povrijediti nekog drugog koji je kao i ti pravo čudo? Morate se potruditi. Svi se moramo potruditi da svijet napokon postaje mjesto koje zavrjeđuje svoju djecu. I sva ova djeca spontana, naivna i nevina djeca koja ne znaju što se igraju, zašto se igraju, ali znaju da je igra sjajna stvar kojoj nikad ne smije biti kraj, zaslužila su velika priznanja za svoje nastupe, a njih će uručiti naš predsjednik Haku Daglinska Tamburica, opet evo, veliki naš čovjek, jel tako, koji je isto tako sigurno uživao u svome djetinstvu, gospodin Mirko Sremić. Sigurno se vratio gledajući svu našu djecu nekad kako se on davno igrao i veselio. Jel' tako, Mirko? Ja ću malo posuditi ovaj još mikrofon. Upravo tako, Mario. Vratio sam se davno, davno prošlost. I baš sam bio razveljen. I zna do uše, a srce je veliko ko ovaj hrvatski dom. Zato, djeco, hvala vam što ste, evo, pokazali svoju srčanost, svoje veselje, svoju radost, svoje znanje iz plesa, svoje početničke korake, ono što su naučili vaši voditelji, ali ponesite i trenutak ovaj koji ste ostvarili ovdje u Hrvatskom domu u Glini, na ovoj našoj trećoj dječjoj smotri folklora, mi smo djeca vesela, pa danas, sutra, za 20-30 godina kad budete prepričavali svojim unucima, svoje djeci, pa ćete reći, evo, vidite, mi smo plesili tada i tada u Glini, bilo je tako i tako. Evo, danas je i Sveti Martin, pa ja bih svim Martinama, Martinima, Martama i svima koji nose takvo ime čestitao njihov imena. Nek vas, dragi Bog, blagoslovi. A sada bih, evo, ovako impresioniran sa ovom radošću, zahvalio se svim našim roditeljima koji su prihvatili ovaj izazov. Evo da u ovom kratkom roku, ovom našem društvu krene ponovo dječja folklorna sekcija i našoj teci Štefici i našem voditelju Mariju i svim roditeljima, evo, koji su se zdušno ovdje potrudili zaranžirati ovu pozornicu, koji su spekli kolače, koji su, evo, iskazali našu glinsku gostoljubivost, da bismo prihvatili ove naše drage prijatelje, naše drage goste, da bismo pokazali svoju dobrodušnost, svoju veliko srce koje gajimo ovdje u Glini. Zato još jednom svima hvala i neka vas dragi Bog blagoslovi. A nadamo se i nekoj drugoj dječjoj smotri, gdje će ovi naši klinci već biti malo veći, gdje će oni moći pokazati nešto više znanja, nešto više aktivnosti u plesu. Evo, danas smo, kako je rekao Mario, skupili društvo, uglavnom sa naše Sisačko-moslavačke županije, ali smo malo zakoračili u Brodsko-posavsku županiju prema našim dragim prijateljima, okućancima s kojima, evo, gajimo posebne prijateljstvo, s kojima smo, evo, davno se povezali još 2007. godine i to prijateljstvo
održavamo i ja se nadam da ćemo ga i u buduće evo dijeliti. A sada bih evo zamolio vas sve ovdje predstavnike udova da dođete da razmijenimo poklone, evo da nešto vi kažete, neku svoju riječ, neku svoju misao, neku svoju poruku nama koju mi možda nismo večeras čuli, koju naš raspjevani Mario nije uspio možda reći, onako pjesnički raspoložen, ali evo, ja se nadam da smo sve uspjeli privesti kraju, a sada će jedna mala dječja kešta ovdje u holu, pa se nadam da ćemo se svi moći okupiti oko ovog stola i da ćemo svi moći se zajedno podružiti. Hvala vam lijepa. Put Moslavec Volodin. Evo, jedna mlada predstavnica, jedan mladi predstavnik su došli ovdje. Pa kako se ti zoveš? Antonija. Antonija, ti? Filip. Filip, koliko imate godina? Pet. Pet? Šest. Šest, pa si starija od njega, hvala. Evo tebi jedan mali poklon ovdje da poneseš iz gline svojim prijateljima i društvu i zahvali stričeku Joži što vas je doveo ovdje. Može? I vašoj prekrasnoj voditeljici. Bog. Tkanica Okučan. Evo vidite, našli smo ovdje nekakve vrećice, piše glina u srcu, pa evo naši to dragi gosti će moći poneti isto tako. Da. Evo draga Zrinka, predajem ti mikrofon. Evo ja vas sve skupa lijepo pozdravljam. I presretna sam što je nastavljena ova smotra dječjih folklora. Rad našeg društva se isto najviše temelji na ovim najmlađima, a društvo koje nema mlađu sekciju malte ne prestaje raditi, jer iz mlađih dolaze stariji i moramo se potruditi što više mladih skupimo. Mi ih imamo još, ali evo bili su spriječeni da dođu večeras. Nama je jako drago uvijek gostovati ovdje u glini. Evo, zahvaljujem se što ste nas pozvali, što ste nas se sjetili. 99% da ćemo krajem 12. mjeseca imati smotru dječjih folklora prvu u Okučanima. I evo, nadam se da ćete moći doći. Vjerojatno će to biti 22.12. Tada će se dijeliti i paketići. A sljedeće godine, ako budete u mogućnosti, drago bi nam bilo da budete gosti na našoj smotri, već niste bili par godina. Pa evo, ove pozive već shvatite ozbiljno i nadam se sljedećem susretu. Hvala još jednom na poziv. Hvala lijepa, Zrinka. Živio, živio. Hvala. Hkut Mušćenica. Mario ih cijelo večer krsti Hkut Mušćenica, ali oni su Hkut Mušćenica. Oni su prvi puta kod nas ovdje, svaki dan se vozim kroz to naselje kad idem u Sisak na posao, pa su malo evo zatrpani tamo koje kakvim grupama, ali nadam se da će to kroz njih biti gotovo, pa da ćemo se lijepo voziti u Slavuneru nekakvome, na nekom doratu ili tako nešto, kad bude otvorenje te vaše kanalizacije, vodovoda i ostalih manifestacija koje imate u Mušćenici. Hvala lijepo. Dobro večer svima, ja bih se evo zahvalio domaćinima Hkutu iz Gline u svoje osobno ime i u ime svog društva. I drago mi je da smo krenuli vašim stopama, mi smo ove godine isto organizirali prvu dječju smotru i nadamo se da ćemo nastaviti i da ćete nam doći sljedeće godine. Hvala lijepo na poziv. Vrlo rado ćemo se odazvati, evo, u organovom ekipom. Panje prihoda, vaši red. Naši Česi uvijek nas lijepo razigraju ovdje s nekim mazurkama, nekim svojim plesovima. A Jazvenik vam je tamo selo, skrene se lijevo u selima, pa idete tamo malo po neki breg i poznati je vinski kraj. A o tome će vam evo izvonko nešto malo više reći. Hvala Mirko. Mislim da će znamo posljednjih skoro 40 godina. I nadam se da će to naše prijateljstvo se nastaviti dalje.
Ja sam inače u svom okruženju, pošto sam već 30 godina sa djecom, ovo sam ovaj jedan prirodan nastavak. Eto, što da vam kažem, tu su govornici prije mene bili i bolji. Lijepo nam je ovdje, zato i dolazimo i mislim da ćemo se nastaviti dalje družiti. I puno hvala na pozivu. Mi smo već isto zajedno srednju školu u Sisku i zajedno smo maturirali. Nismo se izvjesno vrijeme vidjeli, ali evo sad, hvala Bogu kako se bavimo ovim aktivnostima, češće se vidimo i češće se čujemo. Bog te poživio. I naši prvi susjedi, Rastovačka Gora iz Krastavice. Oni su isto prvi puta ovdje sa dječjom skupinom, inače su nastupali na našim ivanjskim susretima, ali zašto ne i krenuti od ove mlađe skupine, pa da razmijenimo naše iskustva, vidim da oni imaju isto neke domaće običaje, domaće pjesme i plesove, evo voditeljice čak i lijepo plesala gore isto zajedno sa svojim ekipicom, pa evo, možda i koja riječ za ovu našu publiku. Hvala vam na pozivu, da, ovo je naš prvi put kod vas i iznimno sam sretna kada vas pozovu na dječju smotru folklora, jer znam da to mjesto njeguje tradiciju i svoje najmlađe, što je nešto najljepše što možemo. Evo tako i Krastavica, mi smo jako ponosni na našu dječju skupinu i svaki put ćemo se rado odazvati. Hvala. Evo jedan mali paket iz gline i njegujte svoju tradiciju, ne dajte joj nikome. Evo, draga moja glino, glinjanke, djeco, završila je i treća dječja smotra folklora, mi smo djeca vesela, pa vidimo se do godine ili na božićnom koncertu, evo koji će biti ovdje 16. prosinca u Hrvatskom domu. Odazovite se u većem broju, bit će tu i veća folklorna skupina Harkuda, a i ovi mali koji su evo danas prvi puta zakročili na ovu pozornicu. Hvala lijepa. Znate šta, ja sam zaboravio i ja danas jednu veliku, veliku, veliku stvar. Stalo se ljuti na djecu kad zaboravljaju. Što mislite koju? Mirko već spomenuo. Ja sam zaboravio danas na vino. Drage Martini, danas je vaš dan za gozbu. Ne štedite čašćenja, sretan vam svima imendan. A isto tako znam onu da čovjek postaje najbliži sebi kad postigne onakvu ozbiljnost kakvu ima dijete dok se igra. Stoga se nastavimo i dalje družiti i igrati uz proslavu krštenja vina Svetoga na Martina i molim vas odrasli, ne zaboravite da djeca nisu bojanke. Ne možemo ih ispuniti svojim omiljenim bojama. Pustimo ih da žive u svojoj omiljenoj paleti igara. Sretno i vidimo se do godine ako Bog da.